Koji znaju govoriti, govore kratko. Kada čovjek puno govori, uvijek kaže ponešto što nije trebao reći. Razlog je to zbog kojeg ću ušutjeti. Znači, upravo sam bila u McDonald'su i najela sam se. Stomak mi je ispao, sreća pa se ne vidi. A i kut je dobar, znači ono direktan je, nije sa strane pa da se vidi. Prikriveno oglašavanje, najbolja kava. I tako. Ne volim kuhati, ne kuham. Zašto? Evo, kratak skeč, na moru sam morala kuhati neku tjesteninu. Popila sam pola litre vina od stresa, da ubijem taj stres od kuhanja. Ne volim to čekanje, kombiniranje, kad šta trebam staviti, kad skiniti s vatre. Previše mi je to informacija. Ne. Ima na stotine agencija za odnose s javnošću. A nedavno se okuražila i svoju otvorila i moja prijateljica Katarina Horvat. Tog dana u kolovozu 2019. godine baš se ošišala pa me odlučila povesti u osječki poduzetnički inkubator BIOS. Lijepi moderni stolovi, svjetla, skoro ko Googlov ured u Dublinu. Čim smo ušli u tu čaroliju, s ponosom je počela provjeravati sandučić s imenom svoje agencije. U njemu opet nije bilo ništa. S razočaranjem, ali i nadom je primijetila. Budući da sam odlučio raditi ove videe, pomislio sam da bi mi mogla dati neki dobar komunikacijski savjet. Komunikacijski ljudi najčešće griješe u slušanju. Mi svi puno više pričamo nego što slušamo. Ne znamo slušati. Poanta našeg slušanja zapravo se svodi na to da smišljamo šta ćemo iduće mi reći, šta ćemo pitati, kako da dođemo do cilja, a gubimo osnovnu poantu komunikacije, a to je slušati drugu osobu. Što ona zaista tebi govori. Kako ne bi ispalo da imam problem sa slušanjem, slušao sam je satima. O tome kako je prije nekoliko godina volontirala u Africi, kako je bila radijska voditeljica, kako obožava svog psića koji me nekoliko puta ugrizao, kako je Osijek prekrasan i kako jedva čeka dovršiti pisanje svog doktorata. Objašnjavala je i da 93% našeg nastupa čini neverbalna komunikacija, odnosno ono što govore naše ruke, usne, oči, pa i palčevi naših stopala. I sve je to ok. Međutim, zanimalo me je zašto njena agencija bolja od drugih. Horka komunikacije je najbolja agencija zato što ja radim tamo. Šalim se. Horka komunikacije je najbolja agencija za PR zato što sve što radimo u Horki radimo temeljeno na znanosti. Znači, pratimo istraživanja, pratimo trendove, pratimo brojeve i na temelju toga sve aktivnosti nam se slažu, sve strategije i ostalo, plus to što sa Horkom surađuju samo najbolji suradnici. Ova magistrica kulturologije i moja prijateljica ima i neke loše strane, no sad ih se ne mogu sjetiti. Britka je i direktna, ili se glasno smije ili otvoreno plače. Gdje je staviš, tu će rasti, ako to želi. Rodom je iz Kešinaca, u kojem se i ove godine sprema poznati festival graha Dobar grah daleko se čuje. Ona i pjeva. Pjevati je učila na bočici Fa dezedoranca. Osijek je lijep, Vinkovci Slavonski Brod, Vukovar Valpovo, u srcu Đakovo. Pjevala je dok sam je slušao u Osječkoj tvrđi.